Kako malena ne može letjeti, ja sam bio njezina kriva. Prije punih 25 godina u mom malom selu, u maloj Hrvatskoj, pronašao sam mladu vodu koju su lovci propucali krilo. Nazvao sam je Malena. Na krovu sam joj izgradio gnjezdo, garaže zimsku nastanku, kako bi mogla preživjeti zimske dane. Meni su ove dvije rode, cijeli moj život. Lovio je ribu, skupljao grane, gnjezdo, pomagao da preživi druge zime. Jednog proljeća prije 15 godina, u povratku iz Afrike, u njezino je gnjezdo sletilo na klepetan. Imam trojicu sinova, a klepetana, od kako je sletio gnjezdo Malene, prihvatio sam kao četvr. A iz njihovog gnjezda u svijet je letjela 59. Klepetan je s jeseni odlazio u Južnu Afriku kako bi... U Hrvatskoj svako proljeće klepetana putem live streamu na kameri iščekuje preko milion ljudi i da trenutak njegovog povratka donosi sreću i radost. Svake godine na tom putu bude ubijeno 2 milijuna ptica i selica. Pomisao da se jednog dana, jednog proljeća možda neće uspjeti vratiti. Postoji vjerovanje da rode donose djecu, da donose novi život. Niti ja ne vjerujem u bajke, ali vjerujem u dobrotu i vjerujem da priroda sve planti i vraća.